škola za 24 godinu ministarstvo obrazne rake mladi kulture sporta poziva za dva dobrovoljna društva. Evo, mi smo podržali. Kao što znate, znači jedna običajna praksa u našoj županiji je da mi osiguravamo besplatne udžbenike za sve učenike osnovnih škola, to će biti i dalje ta praksa. Ono što vi danas vidite na vladu, to je običajna javna nabava za sve učenike. Tako da evo, možemo tu kažu, nešto što smo praksu uspostavili, možemo nastaviti i dalje. Ima jedna stvar, prva županija koja je to uvela je bila naša županija. Znači prva županija od svih 10 županija, neke i danas, evo, nažalost, nemaju. Jednim dijelom to pomogne federalno ministarstvo, samo jednim i to manjim dijelom. Mislim, za učenike prvi i šesti razreda, a ostalo sve mi nabavimo od svojih proračunskih sredstava. Udžbenici znači, ostaju naše vlasništvo, učenici je vraćaju nakon završetka nastave i nabavlja se samo jedna dodatna količina. Za sve ukupno to je bilo negdje između 3 i 4 milijuna maraka. S tim da, opet kažem, dobar dio fonda tog učenika, te udžbenika se koriste više godina. Mi uvijek jedan dio zanovimo, znači uvijek jedan dio bude kvalitetniji, a dio manje kvalitetniji, s tim da one gdje postoje radni udžbenici, a radni udžbenici su oni interaktivni udžbenici, gdje se djeca prvi i drugi razreda pišu, ispunjavaju, znači interaktivni, i nabavljamo svake godine novi, zato je nemoguće ponovo koristiti.